Dobar dan, nalazimo se na plaži. Došli smo specijalne jedinice. Ovdje smo da pokažemo drugi dio komanda obuke pod zapovjedništvom satnika Kljaje, koji je došao sa ronilačkog tečaja iz Mozambika. Ovo će biti jedna jako dobra pokazna vježba. Sa ovom vježbom ćete moći uvijek se dobro tući i možete dobro izbjegavati i davati drugima udar. Zastavnice, kreni. Kreni! Bok ili blizu. Gotovo. Dosta.